Golf. Najuspješniji model marke Volkswagen. Do sada je prodan u više od 35 milijuna primjeraka. Sada je na tržište stigla osma generacija ovog bestsellera. S čak 5 hibridnih verzija uvodi električnu revoluciju u klasu kompaktnih vozila. Od uvođenja prvog Golfa na tržište prije 45 godina, ovaj je model oduvijek bio vozilo koje je stapalo praktičnost za svakodnevnu upotrebu te jasan i precizan dizajn. Iako se novi Golf doima nižim, izduženijim i dinamičnijim, njegove su kompaktne dimenzije zadržane. Svaki dio karoserije nanovo je oblikovan i izbrušen u zračnom tunelu, što već na prvi pogled pokazuju aerodinamičke vrijednosti. Prednja površina i koeficijent otpora zraka su smanjeni. Element dizajna koji ovdje prevladava jest C-stup koji premješta dinamiku karoserije prema naprijed te čini stražnji dio karoserije markantnijim. Idealan omjer gornjeg i donjeg dijela karoserije osigurava impresivan nastup, a duboko izvedena linija krova autentičan sportski karakter. Ističu se snažna ramena linija i vrlo jasno izražen stražnji dio vozila. Prednji dio s naglašeno uskom rešetkom hladnjaka te okolni podrez kao oštra linija u visini ručica vrata. LED tehnologija u svim verzijama zamjenjuje sve vrste konvencionalne tehnologije svjetala. Novi instrumenti i online infotainment sustavi stapaju se u jedan digitalni kokpit. Dodirne površine i upravljanje govornim naredbama omogućuju intuitivno rukovanje. Sustavi nisu umreženi samo međusobno, već putem online jedinice za povezivost i sa vanjskim svijetom. Digitalizirani krajolik zastona uvelike se može personalizirati i tako prilagoditi individualnom ukusu vozača. Program pogonskih sustava novog Golfa obuhvaća benzinske i dizelske pogone, pogon na zemni plin te djelomični hibridni i plug-in hibridni pogon. Svi benzinski i dizelski motori su motori s izravnim ubrizgavanjem i turbopunjenjem. Njihov spektar snage iznositi će između 90 i više od 300 konjskih snaga. 8 pogonskih verzija prvi će se put upotrebljavati u Golfu. Novitet u programu premijerno predstavljaju dva trocilindrična benzinska motora sa 90 i 110 konjskih snaga, te dva četverocilindrična dizelska motora sa 115 i 150 konjskih snaga. Ovaj model će biti prvo vozilo marke koji će biti dostupan s čak 5 hibridnih pogona, a nuditi će se iz dva plug-in hibridna pogona. 4 novo osmišljene linije opreme pobrinuti će se da osiguravaju najviši stupanj individualnosti. To su Golf, Life i Style linija te sportska Airline verzija.